Hajduk danas igra uzvratnu utakmicu play-offa konferencijske lige protiv Villareala. Podsjetimo se, prva utakmica završila pobjedom Villareala 4-1, a golove za Hajduk zabili su Stipe Biuk i Marko Fossati. Hajduk će danas na punom poljudu probat stići za ostatak od 2 gola razlike i izboriti produžetke ili prolaz. Villareal je trenutno prva momča španjolske lige, a prethodnog vikenda pobjedili su Atletico Madrid u gostima rezultatom 2-0, te su gotovo cijelu utakmicu bili bolji. Trenutno se nalaze na prvom mjestu sa 6 bodova u 2 utakmice i gol razlikom od 5-0. Hajduk je ovaj vikend igrao utakmicu 6. kola Superspot Hrvatske lige, te je slavio 2-1 protiv Lokomotive na poljudu, a za Hajduk su golove zabili Čidozije Avazijem i Lukas Grgić na asistenciju Darija Meljaka. Što se tiče postave u današnjoj utakmici, Hajduk će vjerojatno igrati u sljedećem sastavu. Lovre Kalinić na golu, u obrani Avazijem ili Elez ili Borevković, bekovi Lovrenčić i Melnjak, zadnji vezni Grgić Fossati, na poziciji desetke Filip Krovinović, na krilima Biuk Sahiti i vrhu napada Marko Oliva. Iako se po nekim medijima spominje da bi mogao početi Nikola Kalinić, onda bi vjerojatno u napadu igrali Stipe Biuk, Marko Olivaja i Nikola Kalinić, a Emir Sahiti bi čekao priliku s klupe. Hajduk treba stići 2 gola za ostatka kako bi izborio najmanje produžetke. To sigurno neće biti lagan zadatak jer trener Villareala Unai Emery vjerojatno neće podcijeniti Hajduk, iako će izaći u miješanom sastavu, ali Villareal je kvalitetan na svim pozicijama, te imaju kvalitetne zamjene koje odigraju gotovo utakmicu kao da oni uopće nisu zamjene, da su klasični prvotimci. Nadamo se da će Hajduk odigrati dobru utakmicu i vjerujemo u čuda da Hajduk može proći u grupnu fazu konferencijske lige. Pišite u komentarima svoje mišljenje i koji rezultat očekujete u večerašnjoj utakmici.